Predsjedništvo SDP-a razmatralo je aktualnu političku situaciju u Bosni i Hercegovini s naglaskom na proces rekonstrukcije vijeća ministara i federalne vlade. Pozvali su SDA i Živka Budimira na prestanak, kako se navodi, nezakonitih i neustavnih pokušaja opstrukcije, s obzirom na to kako je evidentno da postoji kvalificirana većina u oba doma državnog i federalnog parlamenta, koja želi u demokratskoj, ustavno definiranoj i zakonitoj proceduri završiti rekonstrukciju. Apsurdno je da gospodin Budimir nakon sudjelovanja sa SDA u falsificiranju navodne ostavke ministra desnice Radivojevića prijeti raspuštanjem federalnog parlamenta, iako ustavom nije predviđena procedura u kojoj predsjednik može uraditi tako nešto bez suglasnosti oba potpredsjednika, priopćeno je iz SDP-a.